The untouched beauty of this country surrounds you everywhere you look. I'm Ashley Colburn taking you to the Pearl of the Adriatic, also known as Croatia. Nakon što je zadivila svijet dokumentarcem o Hrvatskoj i osvojila nagradu Emmy, Ashley Colburn opet nas oduševljava svojom zanimljivom serijom o našoj zemlji. Well, you know, Croatia is a place that I first discovered back in 2009. Za Hrvatsku sam prvi put čula 2009. godine kada mi je brat pokazao fotografije sa svojeg putovanja po Europi s naprtnjačom. Jedno mjesto mi je posebno zapelo za oko, Plitvička jezera. Pitala sam ga gdje se to mjesto nalazi i rekao je u Hrvatskoj. To mi se mjesto najviše svidjelo od svih u Europi i zanimalo me gdje se nalazi. Obećala sam si da ću ga posjetiti kad sljedeći put budem u Europi. Naime, studirala sam u Španjolskoj i bila sam uvjerena da poznajem Europu. Čini se da sam se prevarila. Trebalo mi je nekoliko godina da otkrijem Hrvatsku. Ashley je prošla našu zemlju uzduž i poprijeko, zapisujući našu kulturnu i prirodnu baštinu, naše ljude i običaje. Zanimljivo je vidjeti Hrvatsku gledanu očima jedne mlade Amerikanke. The thing that Croatia has that others don't is U Hrvatskoj postoji raznolika ponuda koju druge zemlje nemaju. Imate planine, rijeke. Iz rijeke Gacke može se čak i piti. Za 1 sat ste na moru. Možete provesti cijeli odmor u Hrvatskoj na otocima. Ne morate ni stupiti nogom na kopno. Mislim da je to nešto sasvim posebno. Za svakoga postoji nešto, za svaku dob. Postoji zdravstveni turizam, golf. Mnogi ljudi dolaze. Postoji Zrče, Hvar, noćni život za mlade. S druge strane možete otići na mirni obiteljski odmor u nekoj od vila. Svi mogu uživati u otocima, bilo na mirnima ili pak na onima prepunima uzbudljivih sadržaja. Mislim da Hrvatska s dobrim razlogom privlači ljude iz cijeloga svijeta i nadam se da ću dovesti još više Amerikanaca ovamo, jer mnogi od njih ne znaju za Hrvatsku. Many of them are unaware of Croatia. Ashley našu zemlju doista smatra svojim drugim domom. Uči i hrvatski. Kaže da razumije mnogo toga što naši ljudi govore. Roditelji su je bili iznenađeni kad su čuli kako pita prolaznike. Aprostite, di je San Rocco? And they said, ravno, desno, lijevo. And I went, vala, and then I said, idemo, and we went, and it was no problem, nema problema. If I could describe Croatia in 3 words, I would say Kada bih morala opisati Hrvatsku u 3 riječi, spomenula bih njezinu netaknutu prirodu, druželjubivost ljudi i gastronomiju. And I would honestly say gastronomy.